Cijene poljoprivrednog zemljišta su, prema podacima Eurostata, u Hrvatskoj narasle i do 10.000 eura po hektaru. Iako je u Hrvatskoj 2022. godine hektar obradive površine bio najjeftiniji među državama članicama, za naše proizvođače je takav iznos i dalje previše. Kada bi se pitalo poljoprivrednika, one koji žive od te zemlje, za njega su te cijene apsolutno, dakle, previsoke, jednostavno u poljoprivrednoj proizvodnji se to ne može napraviti. Jedan poljoprivrednik koji ga kupi, a koji proizvodi ratarske proizvode, treba mu 20 i više godina rada na toj zemlji da on to otplati, to je apsolutno neprihvatljivo. Od 2013. godine ulaskom u Europsku uniju Hrvatska je prihvatila zajednički poljoprivredni plan. Od tada je cijena poljoprivrednog zemljišta, kaže, samo porasla. Danas možemo reći da li je lakše ili nije lakše poljoprivrednici. Oni koji žive od poljoprivrede, izazovna su vremena i vidimo značajna rast inputa u poljoprivredi, s druge strane vrlo niske cijene naših poljoprivrednih proizvoda i možda bi rekao da je možda ipak u ono vrijeme nam bilo bolje, daleko smo imali manje ulaze u troškove, dakle bolje za one koji su proizvodili na toj zemlji. Danas je bolje za one koji ne proizvode. Iako Hrvatska kao članica Europske unije nema postavljena pravila igre kada je riječ o trgovanju poljoprivrednim zemljištem, ističe, u nekim državama članicama poput Francuske to je regulirano. Poljoprivredno zemljište koje je bilo veće od jednog hektara je vrlo stroga procedura oko kupnje tog poljoprivrednog zemljišta, dakle prioritet ima ono gospodarstvo koje graniči s tim zemljištem. I ono se mora baviti poljoprivrednom proizvodnjom, mora se baviti, dakle moramo biti osnovna djelatnost, dakle vrlo je ograničeno trženje poljoprivrednim zemljištem. Jer u ovakvom sustavu grubog kapitala, napominje, najviše stradaju mali poljoprivrednici koji nerijetko obrađuju površine u zakupu. Oni jednostavno ostaju bez tih površina, vjerovatno će gasiti svoje OPG-e, a s druge strane će dobivati potpore oni kojima nije osnovna djelatnosti, koji vidimo da imaju doista puno viška novaca i jednostavno su odlučili uložiti tu. Mislim da bi država trebala, ako su je puno usta mladih poljoprivrednika, nastanjenosti ruralnog prostora, da bi isto trebala u Zakonu o poljoprivrednom zemljištu, evo koji će sada mijenjati, pozabaviti se time tko u stvari može zemljište kupiti. Još ostaje vidjeti na koji način planiraju iz Vlade promjenama i dopunama postojećeg Zakona o poljoprivrednom zemljištu pomoći hrvatskom poljoprivredniku.